Čovjek spominje da je imao, njegov brat ušao u neki biznis, pozajmio je novac, pa je taj biznis propao i on mu je pomogao u vraćanju duga. U redu, sve je do sad ekstra. Sada on pita, mogu li ja sada, naknadno da nije tim, to otplaćivanje njegovog duga da je to moj zekijat? Ne može. Znači imamo dva pitanja. Prvo je pitanje, može li čovjek dati svome bratu koji je zadužen zekijat? Tačno je da može. Znači čovjek može svome bratu koji je poslovao i imao problema, dužan, ne može vratiti dugove, da mu dadi svoj zekijat. Znači čovjek, muškarac može dati zekijat svome bratu, žena može dati svojoj sestri, čovjek može dati svojoj sestri, sestra može dati bratu. Što se tiče toga može. Ali ne možemo mi, mi smo dali čovjeku šta ja znam 10 ili 15 hiljada ili 1000 ili dvije manje ili više, kada mu je bilo potrebno. Nakon toga, nakon 6 mjeseci, mi obračunamo zekijat i on kaže, e sad ćemo one 3000 uračunati u naš zekijat. Ne može. Zašto? Zato onog momenta kada smo mi to davali, nismo nijetili. Zekijat je ibadet i mora se nijetiti. Kada ga izdajemo, da kažemo, ovo je moj zekijat, da se zna u srcu da je to zekijat. Tako da, znači da je insan to na vrijeme znao i da na vrijeme kada je davao svom bratu pomoć, jer je u islamu dozvoljeno dati zekijat unaprijed, da je tada samo zanijetio i kaže ovo što ću dati svome bratu je moj zekijat, dajem ga unaprijed, još mi novac nije pregodinio, to bi bilo ispravno. Ali pošto je već dao, može li naknadno to uračunati? Ne može. Ne može.